Vama je Milan Ristovski, jedno novo staro ime na pripremama Rijeke. Milan, na početku, kako se osjećaš vratiti se na pripreme? Pa, osjećam se super. Iskreno, bio sam na tu pauzu oko 10-2 tjedna, tako nešto. I jedva sam čekao da se vratim, da počnem pripremu sa Rijekom. Iskreno, kako što sam i rekao prije, bilo mi je drago što sam dobio taj poziv tu s njima. I evo, sad smo krenuli već drugi dan, vidjet ćemo. Za tebe jedna dobra sezona u Slovačkoj. Rekao si sam da se najviše napredovao u glavi, kako ti gledaš na proteklu sezonu? Pa tako je, to sam rekao, jer kako sam rekao, prije sam bio u Rijeci sve između juniore i prvi tim. Nisam, da kažem, se izborio za tu šansu u prvu momčad. Tako da tu sezonu mi je, da kažem, stvarno dobro došla. Odradio sam 30 utakmica, sve sam odigrao i mislim da sam sad onako došao do sebi, da kažem, vratio to samopouzdanje koje sam imao i ništa, jedva čekam da počnemo utakmice i sve dalje. I na kraju ne treba posebno govoriti, brat Stefan bio član šampionske generacije, daje nekakav savjet? Naravno, svaki dan pričamo. Svaki dan mi daje savjet kao stari brat i to sam rekao i reći ću sad, on je jedan od najvećih navijača Rijeke. Puno hvala i sretno. Hvala, čao.